Holistik je izvrstan primjer korištenja europskih fondova za vatrogastvo i zaštitu. Vatrogasnoj zajednici i HGSS-u dodijeljene su dvije bespilotne letjelice koje će im biti od ogromne pomoći u obavljanju radnih zadataka. Nemamo što reći nego riječ hvale za Holistik, jer smo ne samo danas je pušten rad kamere, puno je bilo truda dok smo dobili kamere. Evo, dronovi su došli. To je isto, u svakom slučaju će nam pomoći u svakom pogledu, na svakom vrstu intervencija, od požara do potraga. Jedan veliki plus za vatrogastvo i jedno veliko hvala svima koji su sudjelovali u ovom projektu. Bespilotne letjelice primarno su namijenjene za nadzor i potrage. To su dvije letjelice koje, kako smo vidjeli iz prezentacije, mogu doista puno pomoći na i otkrivanju pojedinosti o požarima, ali isto tako i o nestalim osobama, o osobama koje su možda doživjele neku nezgodu, jer one imaju, dakle, dronovi imaju i termokamere koje mogu, dakle, prepoznati tijela, temperaturu ljudskog tijela. Mogućnost korištenja je višestruka. Letjelica u ovoj konfiguraciji sa dvije kamera ima mogućnost 20 metara neprekidnog leta. Za tih 20 minuta može se mapirati ili pretražiti preko 10.000 metara kvadratnih. Osim leta sa baterijama, letjelica ima mogućnost u nadogradnji letjeti preko kabelskog napajanja. Osim letjelica, dodijeljena je i druga oprema. S Holistika smo opremili i vatrogasna vozila GPS uređajima, imamo i panele izračun rizika od požara na Petki, Kalamoti, Korčuli i Pelješcu. Dakle, puno toga dobroga je vatrogascima donio i naravno treba sada nastaviti dalje nadograđivati taj sustav. Inače, sam projekt vrijedi oko 9.300.000 eura. Aktivnosti koje je Dubrovačko-neretvanska županija provela vrijedne su 462.000 eura. U 15%-tnom iznosu sufinanciraju se iz županijskog proračuna, dok 85% daje Europska unija putem programa IPA Adriatic.